Ljepote netaknute prirode nepresušan su izvor inspiracije. Najljepši su motivi, motivi iz prirode. Potvrđuju to članovi udruge stvaratelja u kulturi Nove Gradiške, koji su u novu kapelu stigli ne samo iz umjetničkih pobuda. Mi imamo prijateljske odnose sa udrugom udomitelja Leptir, odnosno sa gospođom Marijom. Jer bismo zajedno s njima imali jednu likovnu koloniju na Strmcu prije par godina, inače se podružimo, a također i doniramo neke naše slike za njihovu udrugu. Upravo udruga udomitelja djece Leptirić, inicijatori ove likovne kolonije na koju se odazvao velik broj umjetnika i amatera iz cijele Slavonije. Mi smo slike neke donijeli koje smo ostavili, pošto smo mi dosta daleko, ne možemo baš previše dugo ni ostati i sve. Pa evo, to smo sad što smo tu napravili, nešto malo, ali smo ostavili slike koje smo ostavili već gotove, koje smo, jel, to, a ovo smo još jedne počeli. I ovo je uradak koji je danas nastao na koloniji, ili tako? Tako. Što vidimo ovdje? Pa evo, ovdje vidimo jednu pravu jesen. Jesen šumu, dakle, jesen sa žutim, crvenkastim, smeđim, tu i tamo nekim zelenkastim listom, sa puno toga na zemlji i poneki cvjetić se tu našao i naravno ovdje moje ime. Malo ljude upoznaš, malo ih vidiš, malo vidiš kako rade, malo oni vide šta ja radim i baš je lijepo. Je li to kod vas hobi, crtanje, slikanje ili je to ljubav? Pa da, hobi i ljubav sve zajedno. I eto, tako onda imam priliku kroz to slikanje da upoznam puno ljudi. Druženje je danas u svakom slučaju bilo u prvom planu. I to druženje udomitelja i njihove djece koja su uživala u veseloj šumi. Za udomitelje je ovo prigoda za razmjenu iskustava, problema, lijepih trenutaka. Takvih je u 25 godina, koliko je udomiteljica, navodi Marija, bilo mnogo, a sve je počelo ovako. Ostala sam bez posla. I morala sam se odlučiti, prevladala je ljubav prema djeci, odlučila se na udomiteljstvo i tako da 25 godina već udomitelj sam i nisam poželila, sretna sam sa djecom, sretna sam što sam uopće prihvatila taj poziv, posao, jer je to jedno životno ispunjenje. To je jedna od glavnih poruka koju žele poslati članovi Županijske udruge udomitelja djece. Malo ih je, a potrebe su velike. Ja bi ovu priliku iskoristila i pozvala mlade ljude i koji imaju svoju djecu. Ma uzmite jedno dijete uz to svoje dijete, ma neće biti opterećenje. Kako majka koja ima šestero, sedmero svoje i izvede i sve na put. Mislim, tu samo treba malo dobra volja, a napravit ćeš takav jedan human jedan čin koji će ti dati neko zadovoljstvo i bit ćeš sretan i zadovoljan. A to dijete će imati svoj put u život i sve će, mislim, lijepo završiti. Na ovo druženje odazvao se velik broj udomitelja, a što se umjetnika s početka priče tiče, oni će djela nastala na koloniji donirati. I to kako bi pomogli udruzi. Sredstva ćemo upotrebiti za izlete. Naša djeca jako vole putovati. Evo sad me već pitaju kad putujemo. Mi inače idemo, probali smo jedne godine jednodnevni izlet za Crkvenicu. Rekao, možete biti naporno. Ne, nije naporno. I sada, evo, sreća, možda ste mogli primijeti, imamo, imamo dio, smo si uzeli udrugu kao, jel te, podupirajuće članove, osobe koje drže psihički bolesne osobe, tu je, vidite, mlade djevojaka ima, tako da smo i njih smo primili, udružimo takve dvije obitelji i znači to ćemo najvjerojatnije neko putovanje ili ovako druženje, jer to je što nam treba, vidite da su svi sretni, veseli. Zajednički dan udomitelja i umjetnika u prirodi u svakom je slučaju završio na obostrano zadovoljstvo.